Psalam 21. Gospode, s tvoje se sile veseli car, i kako mu je velika radost što ti pomažeš. Što mu je srce željelo, dao si mu, i molitve usta njegovih nijesi odbio. Jer si ga dočekao blagoslovima milosnim, metnuo si mu na glavu vijenac od dragoga kamenja. Molio te za život i dao si mu da mu se produlje dani do vijeka. Velika je slava njegova tvojom pomoću. Slavu si i krasotu metnuo nanj. Dao si mu blagoslove do vijeka, razveselio si ga radošću lica svojega, jer se car uzda u Gospoda i u milost Višnjega i ne koleba se. Naći će ruka tvoja sve neprijatelje tvoje, naći će desnica tvoja one koji mrze na tebe. Učinit ćeš ih kao peć zažarenu kad se razgnjeviš, gnjev će ih Gospodnji progutati i oganj će ih proždrijeti. Rod njihov istrijebit ćeš sa zemlje i sjeme njihovo između sinova čovječijih, jer podigoše na tebe zlo, smisliše i ne mogaše izvršiti. Jer ćeš ih metnuti za biljegu, iz lukova svojih pustit ćeš strijele u lice njihovo. Podigni se, Gospode, silom svojom, mi ćemo pjevati i slaviti jakost tvoju.